Dobar dan, dragi YouTube followeri. Ja ću danas govoriti o liturgiji poslije liturgije. O tome je govorio često puta mitropolit pergamski Ioannis Izulas, jedan od savremenih pravoslavnih teologa. Također pokojni otac Thomas Hopko, nekadašnji dekan Pravoslavne akademije Svetog Vladimira u Njujorku, koji se upokojio 2015. godine. Znači, kada oslužimo svetu božanstvenu liturgiju, mi nastavljamo istim liturgijskim duhom, time što ćemo se družiti sa parohijanima u crkvenoj dvorani, nastavljajući liturgijske teme iz liturgikona, znači uzmite, jedite, ovo je tijelo, pijte, ovo je krv moja, novoga zavjeta, koje se za vas i za mnoge prolijeva za otpuštenje grijehova. I na taj način mi ćemo se sjećati te spasonosne žrtve i biti u zajednici sa onima sa kojima smo se pričestili. Nije lijepo svako završi božanstvenu liturgiju, pričesti se i ode kući. Trebamo da se družimo, a pogotovo ovdje u iseljeništvu. Crkvene dvorane su nam kao druge crkve, druge kuće. I tu mi saznajemo malo više jedan o drugome. Družimo se, stvaramo crkvenu zajednicu, a zajednica je komunija, odnosno zajednica, to su vjerni ljudi na čijem čelu je Hristos Gospod, čijim svetim darovima smo se pričestili. Zbog toga toj svrsi posvećeno božanstvena liturgija ovdje u mnogome skraćenija nego neđe, da kažemo, u Crnoj Gori ili u Rusiji ili bilo gdje, čak i u Grčkoj. Znači, i u samoj Carigradskoj patrijaršiji liturgija nije ista. U Carigradu je mnogo duža nego u Toronto. Ovdje je liturgija za sat vremena oslužena, znači poslije evanđelja odmah se otpjeva heruvimska pjesma, a heruvimska pjesma nas podsjeća i prisjeća na to da trebamo ostaviti sve životne brige. Znači, mi koji heruvime tajanstveno izobražavamo i životvornoj trojici trisvetu pjesmu pjevamo, ostavimo sada sve životne brige kao oni koji će primiti cara svih anđelskim silama nevidljivo praćenog. Aleluja, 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 znači slavimo Gospoda, pjevajmo Gospodu. Sada, ako doista vjerujemo da liturgija nije nešto formalno, nego da je to doista prisajedinjenje nas samih ka Gospodu, onda poželimo da se prisajedinimo jedan drugome u crkvenoj dvorani, da se sa osmijehom obratimo jedan drugome, sa bratskom ljubavlju, onako kako smo se obratili nekoliko, da kažem, minuta prije toga samom Gospodu, sa strahom Božim, vjerom i ljubavlju. Ovdje nema straha u odnosu čovjeka i čovjeka, ali treba da postoji ta bratska ljubav koja nas jedinjuje u ime Gospoda. Znači, mi, dolazići u crkvenoj dvorani, većinom pijemo kafu i čaj i ručamo zajedno i interesujemo se za zdravlje jedni drugih. To je veoma bitno i to nam izuzetno fali, pogotovo sada u vrijeme korone, kada su mnoge dvorane zaključane, svako ide kući i tek sada vidimo koliko nam to druženje fali i koliko smo mi socijalna bića, jer Isus je mogao sam da propovijeda čitavom svijetu, ali nije htio da bude kao vuk samotnjak, nego je odabrao 12 ljudi, 12 apostola, većinom neškolovanih, jer je htio zajednicu. I mi odabrasmo zajednicu. A zajednica je parohija ili enorija. Parohija znači porodica na latinskom. A enorija također znači, slično kao i parohija, znači zajednica vjernih. I mi se okupljamo oko cilja, a cilj je Hristos. A Hristos je u pričešću. Znači, nije to nikakva imaginacija, nikakva magija. On se nalazi, on prisustvuje.
on rukovodi božanstvenom liturgijom, a mi mu služimo. Zato se služba zove bogosluženje, jer mi svi zajedno služimo Bogu. Sjećajući se te zapovijesti, znači krsta, tridnevnog vaskrsenja, mi se sjećamo i naše budućnosti. Sjećamo se da ćemo jednog dana svi biti sjedinjeni sa Hristom, ne samo na njegovom drugom dolasku, nego i poslije našeg ovozemaljskog života, i tražimo tu zajednicu, tražimo tu konekciju. I ta konekcija nam je data da svi zajedno, znači po riječima samog Gospoda Isusa Hrista, gdje se dvoje ili troje mole, tu sam i ja prisutan. Znači, mi nikako ne želimo da odbacimo te gospodnje riječi gdje se dvoje ili troje mole. Znači, pored te molitve mi zaslužujemo i želimo da budemo zajedno, želimo da nas sam Gospod blagoslovi time što ćemo mi biti nasmijani, što ćemo se družiti i što ćemo biti zainteresovani, ne indiferentni, za zdravlje jedan drugih, za poslovno i porodično napredovanje i uopšte napredovanje u životu, za potrebe jedan drugih i time što ćemo nositi breme jedni drugih. Crkvene sale su u početku bile mjesta okupljenja gdje su novi emigranti nalazili poslove. Mnogi nisu išli u crkvu, ali su išli u crkvenu dvoranu i tu su našli te nacionalne biznismene koji su ih zapošljavali po nacionalnoj liniji i nalazili im stanove. To su većinom bili dobri ljudi, rodoljubi, patriote. Danas se situacija malo izmijenila. Danas svi trebamo to sjedinjenje sa Gospodom. Znači, trebamo da čujemo od sveštenika i van crkve neku, ne samo utješnu riječ, ali neku jaku riječ koja će nas konektovati sa Gospodom. A kad čujemo i civile da se mole Bogu, da se pričešćuju, da im je Gospod sva sila, sva nada, e onda nam je i lakše. Jer većinom će ljudi reći dužnost sveštenika je da propovijeda spasenje, to mu je biznis. Međutim, kad čujete od civila, ne samo stare bakice koja je pri kraju života, nego od nekog mladića ili cure, da je Hristos njemu i njoj sve u životu, e, to će nekako uticati da i vi promijenite vaš život. I kava će vam biti slađa, i čaj, i ti slatkiši koji ćete pojesti u crkvenoj dvorani. Znači, ta kafa koju popijemo zajedno, mi je popijemo u ime Gospoda. Znači, to nije ona ista kafa u nekom kafiću ili restoranu. I nije isto jelo koje ćemo pojesti u crkvenoj dvorani ili negdje u restoranu, zato što se mi družimo u ime Gospoda. Prvo, ta hrana je blagoslovljena, a drugo, ta harmonija i taj razgovor je nekako bogougodan, on je nekako lijep. Ima dosta slučajeva da su u početku crkvene sale bile mjesto prepirke, pogotovo u tim nacionalističkim crkvama. Toga je danas manje i manje. Danas ljudi sve više i više traže Boga. Znači, druženje u crkvenoj sali jeste produžena liturgija. Liturgija koja se nastavlja. Bili bi baš licemjeri, oslužimo liturgiju, amin, svako kući, doviđenja. I onda sljedeće nedelje opet ista priča. Niko nikoga nije vidio, nikoga nije nazvao telefonom da vidi, da pita kako je, što radi. To je doista licemjerje. A ovako, došli smo, vidjeli smo se, ručali smo, popili smo kafu, pitali smo jedan drugoga za zdravlje, da li ima neku potrebu. Stojimo jedan drugome na usluzi, sve u ime Boga. Neka vas Gospod blagoslovi. Družimo se poslije svake božanstvene liturgije. Liturgija poslije liturgije je veoma bitna, to je rekao također i mitropolit Pergamski Ioannis Zulas. Amin.